Dragi trećaši, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Naš današnji naslov je Osmijeh za grad. To je naziv jedne knjige, a mi ćemo danas pročitati dvije priče iz te knjige. Vidjet ćeš po čemu je ta knjiga posebna i kojem je gradu namijenjen taj osmijeh. Za današnji rad trebat će ti radni udžbenik Trag u priči 3 prvi dio, pisanka te pribor za pisanje. Brzo pripremi sav pribor kako bismo mogli što prije krenuti. Pažljivo pogledaj ove fotografije. Jesi li ikada vidjela ili vidio to što je na fotografijama? Znaš li što prikazuju? Lijeva fotografija prikazuje vodotoranj. Znaš li u kojem se gradu nalazi? Ovaj vodotoranj nalazi se u Vukovaru i visok je 50 metara. Simbol je hrvatskog zajedništva, opsade grada Vukovara i hrabrosti hrvatskih branitelja tijekom Domovinskog rata. Desna fotografija prikazuje spomenik u obliku bijelog križa. Spomenik se nalazi na obali rijeke Dunav, a izgrađen je za sve one koji su dali svoj život za neovisnu i slobodnu Hrvatsku. Rekli smo već da se ovaj vodotoranj i spomenik uz Dunav nalaze u gradu Vukovaru. Znaš li da Vukovar ljudi još nazivaju grad heroj? Znaš li zbog čega ga tako nazivaju? Vukovar je mali grad u kojem su se 3 mjeseca vodile bitke za taj grad. Bitka za Vukovar bila je najveća bitka u Domovinskom ratu. Vukovar je nakon rata bio potpuno razoren i uništen, ali obranio je cijelu Hrvatsku i zbog toga ga nazivamo grad heroj. Budući da je Vukovar poseban grad za našu prošlost, ljudi često pišu priče i pjesme u kojima ga spominju. Mi ćemo danas čitati 2 priče o Vukovaru. Priče su posebne po tome što su dječji radovi, odnosno radovi učenika. Učenici su pisali o domovini Hrvatskoj sa željom da glas mira i sretnije budućnosti zahvati svu djecu ovoga svijeta. Obje priče koje ćemo čitati zapisane su u knjizi Osmijeh za grad. U toj knjizi nalazi se zbirka dječjih radova iz 2 hrvatskih gradova, Vukovara i Zagreba. Udobno se smjesti i poslušaj priče o Vukovaru. Osmijeh za grad. Lucija Duspara, 3B, Vukovar. Moj grad Vukovar. Moj grad zove se Vukovar. Djed mi je pričao o prošlosti Vukovara. Malo je tužna. Mnogo ljudi i djece je ubijeno. Ali nakon rata, kad se sve obnovilo i kad su branitelji pušteni iz logora, sve se okrenulo nabolje. Vukovarci su se polako vraćali u svoj grad i Vukovar je sad u puno boljem stanju. Djeca se bezbrižno igraju i vodotoranj će biti obnovljen. Izgrađeno je puno kuća, prodavaonica, fontana i parkova. Sada je moj djed puno sretniji. A i ja sam sretna. Tu žive i moji prijatelji. Tu je moja škola. Tu sam najsretnija. I super mi je. Puno se toga promijenilo. Sve je drugačije. Bolje. Elena Matić, 5B, Zagreb. Vukovar. Vukovar je hrvatski grad heroj. Nikada nisam bila u Vukovaru. Ali sam slušala o tome gradu od svoje bake. Ona je svoje gimnazijske dane provela u Vukovaru. Kaže da je to bio prelijep grad, prepun sretnih ljudi. Često je sa svojim prijateljicama šetala uz Dunav. Baka se iz Vukovara odselila nakon gimnazije, mnogo prije nesretnog rata koji je snašao našu lijepu domovinu. Baka je uvijek tužna kad se na televiziji prikazuju filmovi o Vukovaru. Prisjeća se svojih prijatelja koji su poginuli.
Voljela bih jednog dana otići u taj herojski grad. Voljela bih i da Vukovar ponovno bude lijep, sretan i bezbrižan grad, kao iz priče moje bake. Kako su ti se svidjeli ovi dječji radovi? Zašto je Vukovar hrvatski grad heroj? Već smo puno toga rekli o Vukovaru i o tome zašto je Vukovar hrvatski grad heroj. Ljudi su u Vukovaru bili vrlo uporni u borbi za svoj grad. Jako puno ljudi bilo je ubijeno, a mnogi su morali i napustiti svoj grad. Razmisli, tko svjedoči o prošlosti grada Vukovara? O prošlosti grada svjedoče ljudi koji su u ta teška vremena živjeli u Vukovaru. Oni danas pričaju svojoj djeci i unučadi što se u gradu događalo, a djeca i unučad prenose te priče dalje. Znaš li koji je tekst napisala učenica koja živi u Vukovaru? Sigurno znaš da u Vukovaru živi djevojčica Lucija, koja je napisala prvi tekst koji smo čitali. Ona svoj tekst započinje riječima "Moj grad je Vukovar". Djevojčica koja je napisala drugi tekst zove se Elena i ona kaže da nikada nije bila u Vukovaru. Tko je Luciji pričao o prošlosti Vukovara? Prisjeti se, Lucija je napisala kako joj je sve o prošlosti Vukovara ispričao njezin djed. A što misliš? Zašto se u pričama spominje riječ tuga? Tuga se spominje zbog toga što je u pričama opisan Vukovar za vrijeme rata. Mnogo ljudi i djece je ubijeno. Brojnim ljudima su uništeni njihovi domovi i morali su preseliti u neke druge gradove. S čime se povezuje sreća u prvome tekstu? Djevojčica Lucija sreću povezuje s prijateljima i obitelji. Kaže da se Vukovar sada obnavlja i da je sada život u Vukovaru puno ljepši i bolji. Što misliš, što usrećuje djecu? Sigurna sam da ćeš reći da djecu usrećuje igra, druženje, zabava, ljubav i obitelj. A što tebe usrećuje? Tijekom studenoga obilježavamo dva važna datuma. 16. studenoga obilježavamo Dan tolerancije. Znaš li što je tolerancija? Tolerancija je prihvaćanje drugih ljudi, drugih naroda, drugih običaja, vjera i mišljenja. Moramo poštivati i prihvaćati jedni druge bez obzira što nismo svi isti. 18. studenoga obilježavamo Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Toga dana prisjećamo se svih ljudi koji su izgubili svoj život u Domovinskom ratu u Vukovaru i Škabrnji. Domovinski rat bio je obrambeno-oslobodilački rat za neovisnost Republike Hrvatske. Otvori sada svoju pisanku. Zapiši naslov zbirke dječjih radova iz koje smo čitali priče. Nakon toga zapiši da su u toj knjizi djeca Zagreba i Vukovara pisala o Vukovaru. Također, zapiši da Vukovar nazivamo grad heroj. Na kraju, zapiši ova dva važna datuma koja obilježavamo u studenome. Rekli smo da 16. studenoga obilježavamo Dan tolerancije, a 18. studenoga obilježavamo Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtve Vukovara i Škabrnje. Dok pišeš, zaustavi ovaj video, a kada sve napišeš, ponovno ga pokreni. Sada uzmi svoj radni udžbenik Trag u priči 3 prvi dio i pronađi priče na 77. stranici. Pročitaj obje priče nekoliko puta naglas. Nakon toga, riješi prvi zadatak na 78. stranici. Zamisli kakav bi bio grad pun sretnih ljudi.
Napiši kratak tekst o tome kako ga zamišljaš. U pisanju ti mogu pomoći i ponuđene riječi u prvom zadatku. Zaustavi ovaj video dok to radiš, a kada završiš, ponovno ga pokreni. Evo nas već na kraju našeg današnjeg druženja. Preostalo nam je još samo reći što trebaš napraviti za domaću zadaću. Dakle, za domaću zadaću riješi zadatke na 79. stranici. Sigurna sam da ti zadaci neće biti teški i da će ti rješavanje zadataka biti zanimljivo. Nadam se da ti je današnje učenje bilo zanimljivo i da si naučila ili naučio koji je to grad heroj. Veselo te pozdravljam do nekog sljedećeg susreta. Pozdrav!